Zlataru. Pozdravljam najprije gospodina župana, gospodina gradonačelnika i vas sve prisutne. Drago mi je što je agencija i ove godine skupa sa uzgojnim udruženjima i sajmom uz pokroviteljstvo Ministarstva poljoprivrede organizator ove stočarske izložbe. Ovogodišnja državna stočarska izložba je jubilarna, kao što ste čuli, 30. po redu i prigoda je da istaknemo zasluge i zahvalimo se svima onima koji su pomogli u održavanju ove tradicije, a ponajprije uzgajivačima koji su svoj entuzijazam i svojim trudom pomogli da se ova manifestacija održi i nastavi, a nadam se i razvija. Agencija se predstavlja opsežnim stručnim programom koji će pored natjecateljskog dijela izložbe uključivati i stručna predavanja, kao što je gospodin direktor i rekao u uvodu. Jedna će se događati tijekom sva tri dana sajma. Možda je najzanimljivije, naravno za sve, je ovaj natjecateljski dio u kojem će izlagači predstaviti svoja najbolja grla i u kojem će suci, strani, domaći i stručnjaci u svakoj kategoriji kolekcija odabrati najbolja grla i na koncu šampionska za koja je Hapik pripremio prigodne priznanja i šampionska zvona. Pored ovog dijela svakako je za istaknuti revijalni dio, poglavito mnogima zanimljivi Bambino kup ili kup mladih uzgajivača u kojem će djeca u narodnim nošnjama voditi lijepo uređenu telad sa svojih gospodarstava, svojih roditelja. Direktor je u uvodu spomenuo da se radi o jubileju i Hapih je pripremio za izlagače u svojoj nadležnosti prigodna priznanja koja ćemo uručiti odmah prvog dana tijekom na koncu prvog dijela službenog otvorenja sajma i na taj način istaknuti zahvalnost za sve što su doprinijeli kroz ove godine. Naravno da ćemo se i na ovaj drugi događaj koji je direktor najavio rado odazvati kad bude u organizaciji samoga sajma. Na koncu bi još pozvao posjetitelje, naravno da posjete sajam, da obavezno obiđu naše izložbene prostore sa domaćim životinjama, na taj način dadnu podršku kako uzgajivačima, a tako i podrže ovu najznačajniju stočarsku manifestaciju u Republici Hrvatskoj. Hvala lijepo.